igra krene, jel tako? Povodom nedjelje djeteta održana je socijalno-edukativna radionica u područnoj školi Branko Ćopić u Gomjenici. Okupila je 100 učenika ove škole i Centra Sunce s ciljem promovisanja inkluzije, prihvatanja različitosti među djecom i razvijanja solidarnosti kod učenika. Za mene je nedjelja djeteta u stvari predstavlja taj sedmicu u kojoj svi trebamo jedni drugima da pomažemo, da u toj nedjelji djeteta u stvari pokažemo prave vrijednosti drugarstva i ljubavi. Sva prava djece su bitna i važno je djeci uputiti da oni moraju da znaju svoja prava, a i svoje obaveze. Baš mi je drago što sam došla ovdje da se družim i da upoznam nove prijatelje, drugare. Socijalno-edukativnu radionicu organizovao je Centar za socijalni rad u saradnji sa osnovnom školom Branko Ćopić. Oslikan je i teren u dvorištu škole u Gomjenici po uzoru na društvenu igru Čovječe ne ljuti se. Da kažem da će radnici Centra za socijalni rad i sutra za djecu sa područja grada Prijedora na smještenu u dom Rada Vranješevića, da će sa njima provesti dan i družit se u okviru obilježavanja ove nedjelje. Došli smo od ozdo iz centralne škole, baš sad je učenicima, došli smo da prošetamo, nismo htjeli da koristimo ni automobile. Došli smo ovdje, evo vidite da smo danas crveni, zeleni, žuti i plavi. Znači, predviđeno je da se odigra Čovječe ne ljuti se. Ovu aktivnost povodom obilježavanja nedjelje djeteta podržala je gradska uprava Prijedor. Svakako sam mišljenja da ne samo za dječju nedjelju, odnosno u prvu sedmicu oktobra, trebamo konstantno stavljati akcenat na prava djeteta i pokušavati stalno raditi na uslovima da sva djeca imaju jednaka prava da odrastaju u jednom pravičnom svijetu. Prigodan program za učenike priredili su dječji animatori, a svima koji su podržali ovu manifestaciju dodijeljene su zahvalnice.